Pričat ćemo o čemu god hoćeš, ali to objavi tamo nekad poslije rata. Nije ovo vrijeme za priču, već za akciju. Tu sam da bi ova djeca, ti i ja mogli onako slobodno živjeti pod vedrim nebom u našoj Čapljini. To su bile jedne od posljednjih riječi Martina Bebeka Čeprkala. Riječi čovjeka koji nije govorio ono što će učiniti, nego je svojim životom pokazao što znači ljubav prema domovini i svom gradu. Danas se prisjećamo čovjeka, suborca, prijatelja i zapovjednika, kako ga bi svaki grad s ponosom isticao kao simbol hrabrosti. A mi, šta je Čapljina učinila da sačuva uspomenu na Martina Bebeka Čeprkala? Zapovjednik čapljinskih Sokolova, čovjek koji je čuvao most, dok su mnogi koji danas najglasnije govore o domoljublju još živjeli pod jugoslovenskim zastavama. Čovjek koji je nakon operacije Čagalj prvi tenkom ušao u Stolac. Ne zbog priznanja, funkcija ili fotografija, nego zato što je znao da se sloboda osvaja djelima, a ne riječima. Bio je ratnik kada je trebalo ratovati, zapovjednik kada je trebalo voditi i čovjek kada je bilo najteže ostati čovjek. Dana 10. srpnja 1992. godine na Podveležju je položio ono najvrijednije, vlastiti život. Na ovom mjestu došao je kao dragovoljac zajedno sa svojim čapljinskim Sokolovima pomoći u odbrani Mostara, koji je tada svakodnevno bio izložen granatiranju i napadima. Nije čekao da neko drugi ode, nije tražio izgovor. Otišao je jer je smatrao da je to njegova dužnost. Danas, 34 godine poslije, njegovo ime ne nosi nijedna škola, ne nosi ga nijedna ulica, ne spominje ga nijedna učionica u kojoj bi nove generacije učile tko su bili ljudi zahvaljujući kojima danas živimo u slobodi. Ostali su njegovi suborci, prijatelji i obitelj. Ostala je zapaljena svijeća i sjećanje koje vrijeme nije uspjelo izbrisati. A je li to dovoljno? Je li dovoljno da se čovjek koji je dao život za svoj narod spomenemo samo jednom godišnje? Martinova žrtva ne zaslužuje šutnju, ona zaslužuje trajno mjesto u kolektivnom pamćenju ovoga grada. Oni koji su s njim branili most nisu branili samo prijelaz preko Neretve, branili su put slobode, budućnosti svog naroda i pravo da danas živimo bez straha. Oni najbolje znaju kakvog su zapovjednika imali i koliki je gubitak bio njegov odlazak. Martin Bebek Čeprkalo nije bio čovjek velikih riječi, bio je čovjek velikih dijela. Nije stajao iza svojih ljudi, nego uvijek ispred njih. Zato sam danas ovdje da njegovo ime ne ostane samo uklesano na spomeniku, nego da ga pamti cijela Čapljina. Jer narod koji zaboravlja svoje iskrene heroje polako počima zaboravljati cijelu slobodu koju danas živimo. Martine, vječna ti slava i hvala. Neka tvoje ime živi i ondje gdje si ga svojim životom zaslužio u srcu Čapljine, u sjećanju hrvatskog naroda i u svakoj budućoj generaciji koja mora znati da se sloboda nikada nije dogodila sama od sebe. Netko ju je platio svojim životom. Ti si bio jedan od njih. Zato tvoje ime nikada ne smije biti zaboravljeno.